Za razliku od žena koje uglavnom nerado vježbaju gornji dio tijela, muškarci itekako preferiraju trening za ruke, ramena i prsa. Fitness treneri ističu da pripadnici jačeg pola svakako treba da rade ove dijelove tijela, ali ne previše, odnosno da ne zanemaruju ostatak tijela, već da sve podjednako vježbaju. Vježbačima početnicima je to posebno važno, kako bi došli do željenih ciljeva. S obzirom da muškarci najčešće u teretanama rade vježbe za grudi, to je vježbe za prsa, ruke i ramena. Ostale dijelove tijela malo više možda zapostavljaju, što nije dobro. U tome treba da imaju jednako raspoređene vježbe za i prednji dio tijela i zadnji dio tijela, da bi upravo imali to kvalitetno držanje tijela. Moj savjet za sve vježbače, pogotovo za vježbače početnike, bio bi taj da se uvijek na početku svoga vježbanja, prije svoga vježbanja, obrate stručnim osobama sa kojima će napraviti jedan kvalitetan plan i program vježbanja u skladu sa njihovim trenutnim zdravstvenim stanjem i motoričkim sposobnostima. Ono što je bitno, da se kada počnu vježbati, ti vježbači pridržavaju tog plana i programa, da budu dosljedni, da redovno vježbaju, te da ne žure, da idu polako, postepeno, da ne bi došlo do negativnih posljedica samog vježbanja, kao što su pretreniranost, mogućnost povreda i na kraju krajeva neizbalansirano tijelo, što nije karakteristika to jedne savršene muskulature. Vježbačima početnicima preporučuje se da vježbaju 3 puta sedmično. Trening za prsa u tom slučaju poželjno je izvoditi jednom sedmično, najčešće u kombinaciji sa vježbama za ruke ili ramena. Pažnju treba obratiti na broj ponavljanja jedne vježbe kao i na opterećenje. Što se tiče opterećenje je zavisno od želja vježbača. Imamo vježbače koji žele da redukuju svoju težinu, imamo neke koji žele da postignu veću mišićnu masu, da postignu veću snagu i samim tim na osnovu toga pravimo i opterećenje za vježbače. Recimo, kod onih vježbača koji žele da postignu veću snagu je mali broj ponavljanja sa velikim opterećenjem. To je recimo ponavljanje 1-5 broj ponavljanja u seriji. Što se tiče vježbača koji žele da postignu mišićnu masu, oni imaju nešto veći broj ponavljanja, recimo 6-10. Ima vježbača koji žele da postignu definiciju samog tijela, idu na veći broj ponavljanja ponovo, znači nekih 10-15 ponavljanja. Imamo vježbače koji žele jednostavno da postignu neku mišićnu izdržljivost uz definiciju, to su veći broj ponavljanja, recimo preko 20 ponavljanja. U teretanama postoje specijalizovane sprave koje pomažu u boljoj izgradnji mišića prsa, ali ni kućni treninzi nisu loša opcija. Treneri ističu da je najvažnije biti dosljedan, odnosno redovno vježbati i pravilno izvoditi vježbe. To podrazumijeva adekvatan način disanja i maksimalnu amplitudu pokreta. Omiljena vježba muškaraca u teretani je bench press. Vježba angažuje srednji dio grudnog koša. Izgleda ovako. Jedna od najčešćih vježbi koje muškarci rade u teretanu je potisak sa kose klupe koja angažuje gornje dijelove grudnog koša. Vježba izgleda ovako. Kada je riječ o kućnom treningu, najvažnija, najčešća vježba su sklekovi sa vlastitom težinom. Izgleda ovako. Za prve rezultate početnici uglavnom treba da sačekaju oko 3 mjeseca. U ozbiljniji program vježbanja, prema riječima stručnjaka, može se stupiti nakon 6 mjeseci, kada bi već trebalo da budu vidljivi i ozbiljniji rezultati na tijelu.